Ono što smo ustanovili je da je očekivano najveći postotak onih koji su necijepljeni, gotovo 60% sudionika, među onim sudionicima koji su najviše skloni vjerovanju u neke zavjere u pozadini događanja vezanih uz pandemiju. Osobe koje najviše vjeruju u teorije zavjere su zapravo imali i najviše prigovora na mjere koje su bile donešene i jednako tako imaju najviše prigovora na moguće buduće mjere. Također, to su ljudi koji su mjere smatrali neopravdanima i bilo im je jako teško živjeti sa tim mjerama.